Gospođo Kraševac, evo vidjeli ste i snimku koju smo snimili na Jakuševcu. Nakon toga vidio sam vaš tekst objavljen na službenim stranicama Instituta za povijest umjetnosti. Iz gradskog ureda tvrde kako u ovom konkretnom slučaju ornamenti palače, odnosno donjogradske zgrade Veler u Đorđićevoj 8a nisu bili ništa vrijedno čuvanja. Kako vi, evo, kao dio struke, kao stručnjak, komentirate takve navode i kako komentirate uopće takvo postupanje s tim dijelovima povijesnih zgrada u središtu Zagreba? Pa prvo vam se želim zahvaliti na tom videu. Taj video je zbilja pokrenuo lavinu reakcija, pogotovo u našoj struci povijesti umjetnosti koja se brine, evo, i za zagrebačku baštinu i za, recimo, zagrebački identitet, u kojem su u svakom slučaju ta zgrade sa takvim fasadnim ukrasima jako bitne, jer nas to ne povezuje sa tim cijelim dijelom Srednje Europe kojom Zagreb pripada, a u kojem je Zagreb uspio sačuvati jednu autentičnost koja je prepoznatljiva i do danas, unatoč svim zanemarivanjima arhitektonske baštine koja je bila prisutna puno ranije nego što se dogodio i ovaj nemili potres. Dakle, to što se radi o tim, recimo, betonskim ukrasima, to nije nikakva izlika da se oni ne sačuvaju. Dakle, fragmenti tih ukrasa su nama danas dragocjeno svjedočanstvo o integralnoj jednom izgledu same fasade i oni se trebaju u svakom slučaju spremiti i sačuvati kako bi se na temelju tih fragmenata mogle kasnije izraditi replike koje će onda služiti kod obnove same fasade u njezinom autentičnom izgledu kakav je bio i kakav se mora sačuvati. Jer ako sačuvamo sve te naše fasade, onda ćemo dobiti ponovo Zagreb kakav je nekada bio i kakav i čemu težimo. Nije materijal u ovom slučaju, dakle, kad govorimo o arhitekturi tog 19, kasnog 19. ranog 20. stoljeća, presudno mjerilo kvalitete. Dakle, naravno da se nisu klesali kameni, ukrasi, naravno da to nije ta mediteranska kultura koja je u svakom slučaju više kamena koristila i imala. Radi se doista o štuko dekoracijama, o takozvanom umjetnom kamenu, dakle to je onaj fini mljeveni kamen koji se onda isto tako kroz različita vezivna sredstva u kalupima mogao kao ta dekoracija proizvoditi. Radi se naravno o multipliciranju, dakle sve te zgrade koje mi poznajemo na širem prostoru Srednje Europe, a naravno za ishodište Krijopeć, imaju takve ukrase. Dakle, to je bilo legitimni način kako su se proizvodile, da tako kažem, te ukrasne dekoracije koji su sastavni dio arhitekture. Mi na temelju te dekoracije možemo prepoznati stilove. Dakle, mi govorimo u Zagrebu u različitim fazama historicizma i naravno onda se na to nadovezuje i secesija. To je razdoblje koje je obilježilo identitet grada Zagreba, odnosno Donjeg grada, u razdoblju nakon onog nemilog potresa 1880. pa do kraja monarhije 1918. godine. I ako to želimo sačuvati, onda moramo isto tako i te fragmente adekvatno tretirati. Gradonačelnik Milan Bandić i pročelnik gradskog ureda Stipe Tutiš su komentirali upravo ovo što ste vi napomenuli, da doista nije nikakav stručni argument, odnosno oni su rekli ne radi se o kamenim klesanim ornamentima i skulpturama i nije bilo potrebe za očuvanje jer se radi o nekakvim betonskim odljevima. Ono što je, moram napomenuti, izgledalo čudno, pogotovo u slučaju zgrade Veler u Đorđićevoj, dio ornamenata se doista srušio prilikom potresa, to je lijeva strana zgrade, strana zgrade su ostali ornamenti i oni su naknadno, bukvalno uništavani, dakle rušeni, obrušavani, uništavani padom na zemlju. Dakle, gradske institucije se čak nisu potrudile da se oni skinu dizalicama, spuste na zemlju i očuvaju. Da li je to uobičajeni nekakav postupak u takvim slučajevima?
Pa gledajte, moram priznat da ja nemam iskustva s potresima i s ratovima i s odnosno bombardiranjima, raketiranjima i da su to u svakom slučaju izvanredne okolnosti. Naravno da kao prije svega treba konsolidirati zgradu, odnosno fasadu, da se ne bi dogodilo urušavanje i još za to onda shodno tome i loše posljedice po pješake i stanare. Dakle, treba konsolidirati, treba učvrstiti, treba ukloniti svaku opasnost. Međutim, trajno otklanjanje tih ukrasa de facto dovodi nas u jednu situaciju da mi jednog dana nećemo znati što je na toj zgradi bilo, što je na toj fasadi bilo. Ta dokumentacija je kod nas još uvijek jako, jako slaba. Mi ne možemo govoriti o nekakvim, ne znam, 3D skeniranjima iz kojih će se kasnije proizvoditi. Dakle, ono što sam ja u međuvremenu bila čula, isto kao kako će se, ne znam, raditi fotografije, pa će se onda iz fotografija raditi 3D simulacije, pa će se onda na 3D valjda printati ta ukrasna ornamentika. To je možda moguć put, ali u svakom slučaju, ako mi imamo još uvijek sačuvanu originalnu tu dekoraciju, mi možemo od nje napraviti adekvatne i vrlo uvjerljive i najsličnije replike. Dakle, to je ono čemu mi težimo. Evo, teško mi je sad govoriti što se skidalo, zašto se skidalo. Ako se skidalo radi mjera predostrožnosti da se ne ugrozi stanovništvo koje tamo hoda, građanstvo, onda je to vjerojatno bila dobra procjena. Ali skidat zato da bi se ogolila fasada i da bi jednog dana tu nastala jedna prazna zgrada bez memorije prostora koji je tu bio, onda je to apsolutno loše. Za kraj, kako komentirate činjenicu da u svim tim postupanjima sa povijesnim zgradama u središtu Zagreba nakon potresa nije praktički konzultirana struka? Vidio sam i javnu ponudu Instituta za povijest umjetnosti. Neposredno nakon potresa institut je objavio da stavlja sve svoje stručne ljudske resurse, ali i sve svoje tehničke resurse i mogućnosti na raspolaganje gradu Zagrebu, upravo se ponudivši da sudjeluje u ovom dijelu posla kako bi tu nastala što je manje moguća šteta. Međutim, evidentno je sad, 2 tjedna nakon potresa, da do konzultacije i ozbiljnog angažmana struke naprosto nije došlo. Pa mislim da je to apsolutno loše. Povjesničari umjetnosti su ti koji ipak puno toga znaju, razumiju o baštini, bave se gradom Zagrebom. Evo, samo ta količina članaka koji su objavljeni u našem stručnom časopisu Radovi Instituta za povijest umjetnosti govori koliko se struka angažirala i brinula o Zagrebu, koliko je revalorizacija i percepcija tog Zagreba 19. stoljeća bila jaka upravo od strane struke povjesničara umjetnosti. Mislim da je to argument za sebe i da se ne smije struka na taj način izolirati i zanemariti. Dakle, mi i dalje stojimo na raspolaganju svim mjerodavnim institucijama u gradu Zagrebu i u Ministarstvu kulture. Mislimo da je jako važna upravo sad ta sinergija i da se sve one, kako se kaže, ratne sjekire sada zakopaju između ministarstva i grada Zagreba i da se krene u jednu suvislu strategiju koja će pridonijeti obnovi Zagreba kako bi trebao biti u ovom momentu. A da tu povjesničari umjetnosti, dakle mi s Instituta za povijest umjetnosti, kolege iz Društva povjesničara umjetnosti, imamo izuzetno važnu ulogu jer mi razumijemo problematiku. Mi ipak znamo nešto o povijesti tog grada, čiju memoriju i čiji identitet u svakom slučaju nastojimo braniti i zadržati. Gospođo Kraševac, hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala vama. Doviđenja. Doviđenja.